predsjedniku Vrhovnog suda, istovremeno i o sucima Općinskog suda. Pa jučer sam zapravo i komentirao da se radi o zaista teškim uporbama i tu je gospodin Mamić naveo da je postoje nekakav stik koji je on dao nadležnim tijelima. I evo vjerujem da će nadležna tijela u što kraćem roku provjeriti navode gospodina Mamića i sadržaj toga stika koji meni u ovom trenutku nije poznat, ne bi trebao biti poznat, s obzirom da je on posljedio to nadležnim tijelima i zapravo da će u što kraćem roku utvrditi istinitost, odnosno utemeljenost svih tih optužbi za koje sam rekao da jesu teške i odgovorne. A da li vi možete ili neka institucija napraviti izvide i vidjeti da li poslati inspekciju, porazgovarati sa tim ljudima ili to sve sad samo na odvjetništvu? Dakle, to je sada na državnom odvjetništvu koje je zaprimilo to materijale koji će zapravo provjeriti sadržaj tih materijala i zapravo utvrditi da li su ti navodi i taj sadržaj istiniti. Suglavnom tomu bilo pokrenuti određenu proceduru koja stoji njima na raspolaganju. Meni kao ministru pravosuđa i dijelu izvršne vlasti takvi mehanizmi ne stoje na raspolaganju. Da li bi sa svojih dužnosti, s obzirom na teške ozbiljne optužbe? To je pitanje za državno sudbeno vijeće. Što vi mislite, da li bi bilo primjereno? Čujte, teške su optužbe, kad bi se tako na svakakve optužbe na račun pojedinih sudaca reagiralo, suspendiralo suce, ne znam gdje bi došli, ali rekao sam da su teške i ozbiljne optužbe i zato je dobro da nadležna tijela što prije, jer sam rekao kako je procedura za izbor predsjednika Vrhovnog suda. A nakon ovakvih optužbi mislite da su mu sve šanse manje i manje? Čujte, on se treba očitovati kao i svi koji su spomenuti u navodima gospodina Mamića. Da li